Dakle, jučer objavljena korespondencija, odnosno jučer objavljeni mailovi, pokazuju da je afera geodezija i upletenost ministrice kulture Nine Obuljen u cijelu tu aferu ipak nešto veća nego što nam to pokušava prikazati Andrej Plenković. Dakle, iz onoga što smo jučer mogli pročitati, jasno je da je bilo muljanja sa novcem iz Fonda solidarnosti. Jasno je da su se davale upute od koga će se naručivati pojedine usluge. I to sa novcem namijenjenim za obnovu od potresa. Dakle, kao što imamo ratno profiterstvo u ratu, tako sada imamo potresno profiterstvo, gdje je netko na nesreći drugih ljudi pokušavao zgrnuti novac koji mu ne pripada. Dakle, novac od potresa u kojima su ljudi ostali bez svojih domova, se zloupotrebljavao po uputama koje su dolazile iz ureda ministrice Obuljen. Jasno se govorilo od koga naručiti usluge i tko će dobiti poslove. Na nesreći drugih. E sada, ako nekome nije bilo jasno zašto Plenković gura Turudića, sad je to potpuno evidentno. I vrapcima na grani. I svakome ko nije htio vidjeti, sada je jasno koji je Turudićev posao. Turudićev posao je da zaštiti ljude iz najužeg Plenkovićevog kruga. I onda kao da sve to nije bilo dovoljno, Plenković nas gura u sukob sa Europskom unijom i uredom Europske javne tužiteljice. Što za Hrvatsku može imati posljedice koje su nesagledive. A to je da nam se uskrate sredstva iz fondova Europske unije. I to ne bi bio prvi slučaj, jer upravo zbog vladavine prava takva situacija se dogodila Poljskoj i Mađarskoj. A o kojim ciframa se radi, govori sastanak koji je u komisiji prošlih prije 4-5 dana imao poljski premijer kada im je odblokirano 130 i nešto milijardi eura. Toliko je Poljskoj bilo blokirano zbog toga što su kršili pravila Europske unije o vladavini prava. Plenković nas u ovom trenutku vodi u tom smjeru. A što to znači za građane Hrvatske? Prvo su djelovanjem HDZ-a pokradeni, i to novac koji je bio namijenjen obnovi od potresa, a onda će, ako dopustimo Plenkoviću da provede ovo što radi, hrvatski građani to morati platiti drugi put kad nam budu uskraćena sredstva iz fondova Europske unije. HDZ je u ovom trenutku postao takav teret za Hrvatsku kakav još nismo vidjeli. Šteta koju oni za Hrvatsku i njene građane rade na dnevnoj bazi mjeri se u milijunima eura. Na dnevnoj bazi. Afera INA za ovo što nam prijeti bit će sitniš. To je realnost djelovanja Plenkovića i HDZ-a. I za kraj ostaje samo još jedno pitanje. Zašto, za razliku od 30 ministara koje je pustio da ih voda odnese, Plenković Ninu Obuljen ovako grčevito brani i spreman je Hrvatsku dovesti u sukob sa Europskom unijom i uskratiti nam novac iz fondova Europske unije da bi obranio jednu od svojih najbližih suradnica? E, to je pitanje na koje će on morati dati odgovor.